Kao što je bilo zaočekivati, tražila se karta više na finalnom danu ovog jedinstvenog turnira, što potvrđuju i ovi kadrovi. U vrlo neizvjesnom finalu Gornja Čibača slavila je protiv momčadi Čelopeci rezultatom 3-2, s tim da je do trećeg pogotka stigla svega 67 sekundi prije kraja utakmice. Sigurno smo bili uvjerljivo najdominantnija ekipa, da smo nekako nesretno, nespretno izgubili prvenstvo, ovaj turnir. Imali smo još zadnje 3 godine 2 finala smo izgubili, prošle godine nas je to baš bilo iskreno mene osobno najviše pogodilo. I ove godine smo rekli sve ispod prvog mjesta, veliki neuspjeh. Iskreno govoreći, jesam očekivao sam da možemo do novog naslova iz razloga toga što smo se puno puta dokazali kao najbolja ekipa, ne samo ove godine, nego i godina prije koje su bile iza. Spletom okolnosti nismo bili toliko moćni da osvojimo turnir, ali ove godine napokon u dramatičnom finalu smo osvojili. Ovo je Gornjoj Čibači prvi naslov od kada se turnir igra u novoj dvorani. Došao je trenutak da mi na Mljekari napokon osvojimo taj turnir koji smo, vjerujte mi, jako, jako dugo čekali. 3 godine posta, veliki je period za nas. Pošto imamo profesionalce u ekipi kao što su Davorin Krešić i Igor Žilić, koji se nije iskazao kao u prvim utakmicama, ali čuvao sam ga za finale. Tako da i on nešto uradi dio sebe u taj, da da doprinos našoj ekipi. Osim prvog mjesta, Gornja Čibača može se pohvaliti jer u svojim redovima ima i najboljeg vratara turnira. Tek je počeo stvara karijeru Dragom Palameta, tako da onaj... Mislim da je ovo treći, četvrti put da je najbolji golman, sad ne znam, evo ne pratim baš toliko intenzivno baš njegovu karijeru. Ali definitivno, mislim, do polufinala je primio ja nijedan gol, tek je u polufinalu primio golove, tako... I prošle godine prvi gol tek primio u polufinalu. I onaj, a mi mu uopće nikada ne olakšamo, nego baš naprotiv mu pokušavamo učiniti sve da primi, ali ne da, nekako ne da. Treće mjesto osvojili su igrači Brašine, dok su Luka Curić i Pero Grbić iz drugoplasirane momčadi proglašeni najboljim igračem, to jest najboljim strijelcem ovogodišnjeg izdanja turnira.